Dobar večer svima na otvaranju 40. sjednice općinskog vijeća općine Dugi Rat, sazvane za dan 18. veljače 2016. godine, s početkom 18 sati prostorijam općine Dugi Rat. Prije kvoruma htio bih samo izvijestiti da, pošto je naš donačelnik Damir Ivanišević prihvatio nakon izbora dužnost općinskog donačelnika, zbog nespojivih dužnosti, on je njegov se mandat u vijeću bio zamrznut. Nakon odlaska i njegov zamjenik je bio doktor Josip Banović. Nakon odlaska doktora, Damir je zbog svojih privatnih razloga dao ostavku na mjesto donačelnika i time aktivira svoj mandat u vijeću. On je svoju ostavku donio i predao u upravni odjel općine Dugi Rat i meni je dao zapravo zahtjev za aktiviranje svog mandata. Mandat od povjerenstva se sastalo, vidjelo je da tu nema nikakvih problema i on je sad aktivirao svoj mandat kao vijećnik općine Dugi Rat, pa bi molio Slavicu da mu prisegu pročitati. Sada se kakve to pravne posljedice za općinu proizvodi što smo ostali bez domaćina? Šta ćemo ostati bez domaćina? Šta ćemo ostati? Nismo šunke. Šta to ima za posljedice nas? Tri općine, molim vas. Zamjenik općinskog načelnika postaje po sili zakona i naš načelnik dalje nastavlja obnašati svoju dužnost sam. Dobro, to je to. To je to pitanje. Načelnik je spriječen iz bilo kojih razloga, ne želi meni u zlo. Znači, do načelnika nemamo, što mu na to znači? Samo trenutno. Što znači da bi do načelnika je spriječen iz bilo kojih razloga? U sredu, do maksimog ili se ne daje Bože? Nije mogu 3 mjeseca biti, što onda slijedi? Tražili smo mišljenje ministarstva uprave o vijesti, ali niko nije rekao ništa šta će poslušati. Ovi izbori. Koliko je spriječan? Kanite se Boga, ja pitam što to za nas znači. Možemo li mi građane Dugog Rata ostaviti bez donačelnika i ako smo... Mi to pomoći, jasan je zakon. Skoro zakon kaže lijepo da znači do načelnika nastavlja obavljati dužnost sam u slučaju njegove dugotrajne spriječenosti raspisuju se novi izbori. A koliko ih koštaju? Koliko koštaju to koštaju? Da se ne bi bilo kasnije. Dobro, moraju da budu sutra. Koliko koštaju da koštaju? Ne, dobiti. Dobro, samo da se zna, da. Dobro. Jel, da nam je? Dobro. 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 Člana općinskog vijeća. Jer druga je stvar, uzmimo, ako se ne izabere načelnik i donačelnik, pa onda ti, ta dvojica načelnika ili donačelnika su na listi za vijeće, ulaze u vijeće. Ali bez obzira slavice na uzmimo ovu zakonsku regulativu koju ste pitali, mene osobno interesuje. Je li moguće da osoba koja je izabrana za donačelnika aktivira mandat osad vezano samo za zakonsku? Ja uvažavam privatne probleme donačelnika, ali zakonska procedura je li omogućava da donačelnik koji je na izborima izabran za donačelnika aktivira mandat u vijeću? Može. To je ono što želim javno da mi se odrasti. Može, on je izabran je općinsko vijeće i istovremeno za zamjenika. To su nespojive dužnosti. On je izabran da će biti zamjenik općinskog načelnika i odmah po sili zakona ovdje bude mirovanje mandata. I još jedno dodatno pitanje. Je li... u doba izbora načelnika i donačelnika, donačelnik bio
ispred općine su potpisnik ili u momentu kad nema načelnika potpisnik određenih dokumenata. Pa mislim da u nas više načelnik potpisnik. Jesmo više, nego je pitanje jeste li donijeli odluku da u momentu kad vas nema donačelnik može potpisati dokumente, što znači da ako više nije donačelnik, trebate donijeti takvu, ako ste donijeli takvu odluku, da donačelnik više ne može potpisati. Ja, nije ovako, nije bilo potrebe, znači da je bilo potrebe da bi ja donio takvu odluku, da je on može mene... Znači niste donijeli odluku? Nismo donijeli odluku. Slavite, možete li pročitati? Može, ja, Damir Ivanišević, prisežem da ću prava i obveze člana općinskog vijeća obavljati savjesno i odgovorno radi gospodarskog i socijalnog probitka općine Republike Hrvatske, da ću se u obavljanju dužnosti člana pridržavati Ustava, zakona i statuta općine i da ću štititi ustavni poredak Republike Hrvatske. Prisežem. Možemo nastaviti. Znači, prisutno je 13 od 15 vijećnika, kvorum je zadovoljen i možemo donositi pravovaljane odluke. Za današnji dnevni red je predložen, znači ovako, točka broj 1, usvajanje zapisnika, pod A, 35. sjednice općinskog vijeća održane dana 21.9.2015. godine, pod B, 36. sjednice općinskog vijeća održane dana 14.10.2015. godine. Pod točkom 2, zamolba tvrtke Andro International d.o.o. za otplatu drugog dijela obročne otplate iznosa komunalnog doprinosa. Točka broj 3, prijedlog odluke za oslobađanje općine Dugi Rat od plaćanja komunalnog doprinosa za gradnju građevine javne i društvene namjene, u ovom slučaju vatrogasnog doma. Točka broj 4, rasprava o lokaciji uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, kanalizacije Dugi Rat Jesenice i pod 5 aktualnosti. Ja bih za u ovaj dnevni red doma dao jednu izmjenu. Znači, točku broj 4 bi izbacio sa izostavio sa dnevnog reda zbog toga što je u ponedjeljak održan sastanak vijećnika sa projektantima za ove, znači za odvodnju središnjeg i zapadnog dijela općine Dugi Rat, pa bi samo da na kraju sjednice načelnik da izvješće sa tog sastanka, da nije sada potrebno da mi imamo tu točku, da naknadno stavimo na neku drugu sjednicu kad i nama predlože druge lokacije načelniče za uređaj od pročišćavanja otpadnih voda. I dodao bih još jednu točku, znači umjesto te točke bi dodao točku izmjenu sastava socijalnog vijeća, zbog toga što je bivši predsjednik vijeća Josip Banović izašao iz socijalnog vijeća i još neke će se dogoditi preinake, pa bi ja stavio da to bude, znači, četvrta točka umjesto ove koje ste dobili u papiru. Otvaram raspravu dnevnog reda. Evo, Milan Trogolić, pa profesor Zverić. Ma nisam se prije tija javljati prije ove prethodne odluke, naravno da je svakako pravo Damira da odluči u ovom slučaju šta želi biti u onome zakonskom regulatiranju, a mislim da je propust da se ne uštaje takve izmjene i u dnevni red. Jer mi se čini, nisam neki pravni ekspert, a sad čitam na nekim sličnim situacijama, da to bude, takva točka bude sastavni dio dnevnog reda, pa bi bilo dobro da se o tome vodi računa, čisto možda i proceduralno, da je to u dnevnom redu izmjena ili promjena članova vijeća, pogotovo na neki način ostavke na mjesto do načelnika. To je jedno. I drugo, ako mogu kratko, ja sam zadnji put i znam da smo pričali o tome, ne čini mi se nešto posebno potrebno minja ovu točku, možda rasprava za kanalizaciju, jer se čisto radi onda od rasprave na to se može dati informacije, znači nema potrebe izbacivati, minjati,
a ne donosi se nikakva odluka, s obzirom da znamo koji smo učestvovali zadnji put na ovoj raspravi, kakve su priče bile, kakve su bile ove prijedlozi, tako da neće se pretpostavljati donosi nikakva puno važeća odluka od nekim stvarima vezano za to, pa onda nema potrebe, možda ni nimica, nego eto čisto dati informaciju kroz tu točku, to je moj mišljenje. Znači, Milane, ti bi da četvrta točka ostane, a kao peta da obede izmjena sastava socijalnog vijeća, šesta po odnosu. Ako se sad prihvatim sad za to, nego samo govorim o točki četiri, no, da ne bi se trebala tome izbacivati, ako se može da samo informacija do skupu nje. Profesor Zelić. Hvala gospodine predsjedniče, pitao bi našu tajnicu, ću li ja dobro kazati vijeća, zapravo tajnicu načelnika, ovim predsjednika vijeća, je li za današnju točku 5 stigla možda koja pisana prijava za aktualnost? Hvala li. To znači, predsjedniče, da smo dobro oktroirali naš poslovnik o radu općinskog vijeća, pa smo kao bivša državna vlast donijeli zakon da svi građani dijaspora imaju pravo glasovati. Samo jedini problem što oni iz Vancouvera do Toronta imaju samo 4 sata jahanje avionom da bi glasovali. I niko ne glasuje. Kako je ovo? Imamo aktualnosti, ali ih nema. Hvala biti. Ko se ošala? Gospodin Domagoj Vuković. Evo, biti samo se potvrditi to što je gospodin Milan rekao. Znači, i za jednu i za drugu točku, mislim da bi to trebalo biti u dnevnom redu. I rasprava u lokaciji, s obzirom da kolege vijećnici u ponedjeljak nisu svi krivi, mislim da jednu kratku raspravu bi trebalo napraviti i u krajnjoj liniji, ako ne ništa, da se vijeće dogovori kako na sljedećoj jednoj od sjednica formira točku i koga pozvati na tu sjednicu vijeća da se raspravi. Jer ovo rasprava, inače samo bitna je rasprava lokacije uređaja za pročišćavanje omeni škole. Treba detaljnije od svemu ovo ne analizira, a ako se nekome žuri, neki da nam neće. Ne, gospodine Domagoj, niste i mene razumeli, nisam mislila da se ona izbaci. Ja sam čisto mislila, pošto je predstavnik, projektant, dao, rekao da će nove lokacije izvidjeti njihovu mogućnost. Da nije sad potreba da stavimo na iduću sjednicu točku koju vi želite, ali da sad nije potreba o tome otvara velike rasprave, da načelnik izvijesti ovdje javnost sa sastanku koji se dogodio u ponedjeljak, ali uvažavam vaše mišljenje. Nismo se razumjeli. Možda se kroz raspravu i danas dogodi neka kvalitetna smjernica koja će biti upućena izrađivaču plana da na jednom od sljedećih sjednica vijeća u ovoj točki to oplemeni. Dobro, znači da ostane za osam, okej. Okay. Onda ne treba baš amandman, ono se podrazumijeva sa minama. Ko se još javlja? Moje prilog da ova točka bude zadnja. Ako može. Dva puta slučaj istu stvar, pa da ću mi dovoljiti na kuvaj. Dobro, jel Milane, vi se podrazumijevate, možemo doma staviti prijedlog da ona bude zadnja, da uklopimo i vaše dvojice i Petriću. Može, samo ću dati opasku kolegi Petriću da ispada oni koji ostanu nisu pametni, oni koji idu čačiti. Nije pametni, nije pametni. Ja gledam reka, a dobro da sam zapoređen. Tamo ispasu, a ti si kako shvatio, ti se zapoređen. Meni kad je u pitanju kanalizacija nikad nije dosta i da narod što kvalitetnije i što jeftinije hoće. A meni ni spada... Javlja li se još tko za račun? Ja želim Niko, znači mogu zaključiti raspravu i sada prvo ćemo dati amandman, znači gospodina Trogrlića, gospodina Domagoja Vukovića i gospodina Petrića. Znači da dnevni red nadopunimo sa ostane ovakav kakav je, samo da umjesto četvrta točka bude izmjena rješenja o imenovanju socijalnog vijeća općine Dugi Rat, a da šesta točka bude ostane, znači ova rasprava o lokaciji uređaja za pročišćanje otpadnih voda kanalizacije Dugi Rat Jesenice i da kao sedma točka ostane aktualnost. Profesor ti je rekao da nema aktualnosti, izbacio aktualnosti. Dobro. Ne potrebno.
A, ja bi se ponovo osvrnio na ovo, ja ostavim pri svom amandmanu za dnevni red da se ne izbacu, biti da ostane ovakvi kakvi je, ali ne bi vezivao za odluku gospodina Petrića da se mijenja, jer onda moram glasati paralelno i za svoju odluku da ostane i za njegovu da bude zadnja točka dnevnog reda, meni osobno nije potrebno da bude zadnja. Dobro, onda ćemo ovako, znači, pojedinačno. Prvi amandman, znači, gospodina Trogrlića. Da, prva točka ostane kako je ovdje u koji ste u papirima, druga, treća i četvrta, da peta bude, znači, izmjena rješenja o imenovanju socijalnog vijeća općine Dugi Rat i šeste nema jer aktualnosti ne. Prva točka bi trebalo biti upravo ovo, uključivanje vijeća. To je prije kvoruma bilo. On je samo dao prispotrebno. Nije potrebno to biti točka. Sada se ovo prijeđe u zakonu. Ne, pa to ni ne insistiramo. Ne glasujete o tome. Dajem na aktualnost. Dajem na glasovanje, znači, amandman gospodina Milana Trogovića. Tko je za, neka digne ruku. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Znači, amandman nije prošao. Predsjednik, ja vidim stvar, niste stavili. Ja opet govorim zašto. Mi vijećnici koji smo zadnji put bili, glupo je da slušamo mi koji ne želimo, smo zadnji put slušali. Glupo je slušati isto, nije sam glasovao. Pa sam ti ja, ako može moj amandman da to ide sad, ovaj amandman nije prošao. Dobro, nije prošao da se čini sa drugom, što će više? Nije prošao. Znači, točke nema. Nema bilo šta, jer nije uopće usvojeno. Ne, gospodine. Ako ne stavljati pet, on je uopće. Nije prošao je to. Ja nadam da amandman da točka četiri ostane u dnevnom redu, nije prošao. Znači, nema šta peti šta. Ona predlaže, znači, dnevni red kako sam predložio. Prva točka da bude ova koja je, druga zamolba tvrtke Andro International, treća prijedlog odluke za oslobađanje općine Dugi Rat od plaćanja komunalnog doprinosa i točka četiri da bude, znači, izmjena rješenja imenovanja socijalnog vijeća općine Dugi Rat. Tko je za ovakvu, do ovakav dnevni red, neka digne ruku. Tko je protiv? Četiri. Dnevni red je usvojen. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda. Usvajanje zapisnika sa pod točka, znači A, 35. sjednice općinskog vijeća održane dana 21.9.2015. godine. Otvara rasprava. Gospodin Vuković. Gospodine predsjedniče, ja ću samo napomenuti navodi se ovdje izvezani za 35. sjednicu 36. dok to budu dnevno redu bez obzira na CD ovako stoji zapisnici, ja ću biti protiv. Ok. Nivo to. Ja li se uško za raspravu? Nije niko. Znači dajem točku 1, znači pod točka A, 35. sjednica općinskog vijeća održane naravno 21.9.2015. godine na glasovanje. Tko je za ovakav zapisnik? Tko je protiv? Suzdržani? Usvojili smo, znači, zapisnik 35. sjednice. Pod točka B, 36. sjednica općinskog vijeća održana, znači dana 14.10.2015. godine, otvara raspravu za ovaj zapisnik. Da li stavljam to za raspravu? Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje zapisnik 36. sjednice općinskog vijeća. Tko je za? Da digne ruku. Protiv? Suzdržani? Usvojili smo i ovaj zapisnik. Prelazimo na... Gospodine Vuković. Prelazimo na točku broj 2 dnevnog reda. Zamolba tvrtke Andro International da je ovo za odgodu drugog dijela obročne otplate iznosa komunalnog doprinosa. Načelniče, ćete vi za uvod. Evo, prije svega pozdravljam sve ovdje radosne vijećnici, vijećnike,
predsjednika, zamjenika predsjednika, službenike, medije i sve ovdje nazvačne na samom startu pozdravlja, a onda prelazimo na ovu točku. Ando Internacional, to je gospodin Tomasović, odnosno direktor doma gospodin Tomasović. Bili su kod mene i on i ovo otac, tražili su da pomognemo, kao što smo napravili kod hotela Damjanija, da se omogući da im, da oni plate jedan dio komunalnog doprinosa odmah, a ostali dio da se malo rasporedi na neke rade. Ukupan iznos je negdje oko 4 milijuna kuna. Stavite, možete li mi pomoći, imate li točan podatak možda? 4 milijuna i nešto malo više, ne znam, ne znam. Dobri iznos. Kuna je dobri. Malo više. Dobro. Oni su predlagali da plate polovicu 50% odmah, a ostalu polovicu 1 milijun i nešto malo do kraja 2016. a onaj drugi milijun do kraja 2017. To je bilo na usmenom razgovoru sa mnom. Međutim, oni su u dopisu malo to drugačije formulirali na način da se to produži na 3 godine, znači na 16, 17 i 18, s tim da bi u 16. bilo 10% dugo iznosa, u 17. 20% i u 18. iznosa 20%. Moje mišljenje, ako smo već kao vijeće i podigali ruku svoje vremeno, kada je bilo pitanje za hotel Damjanija, da napravimo isto kao i kod Damjanija, a to je da 50% se uplati odmah, jedna četvrtina do kraja 2016. a ona druga zadnja četvrtina do kraja 2017. To je moj prijedlog predsjedniče. Dobro, otvaram raspravu. Evo, prvo Brendo, pa probajte se. Znači će razumijeti, u ovome dopisu oni kažu sa klica nekada. Imaš prijedlog njihov prijedlog? Ne, on je imao drugi prijedlog. To je bio njihov usmeni prijedlog na sastanku sa mnom. Ali kad je stigao službeni papir, on je drugačiji. On je takav da on se rasteže na 2018. Radi toga što objašnjenje je kao neće oni raditi u ove prve dvije godine, pa eto, neće imati novaca da vrati, tako šta ja sam sviđu. Pa ste se vi čuli svima natranom poslijem? Nije sam ja htio više razgovarati. A znači mi nama nije dva prijedlog koji se nismo dogovorili. E? Tako je. Tako je ručno dogovorio. Znači, ne glasamo po ovome, da, treba ljudi ne zavljamo, jer glasamo po zahtjevu Andrej Nacional kako je napisan ili po usmenu zahtjevu. A ja predajem da ovo po ovome dogovoru po usmenu. Po usmenu. A Jerko, glasovajmo po ovome što su oni dali ovdje. Ako neko ima, ako neko to stavi da za amandman da promijeni, to vaše razmišljanje on će staviti. Ali ako je došao ovaj prijedlog, onda glasamo ovom prijedlogu. Treba biti glasano, sad ti da bi što je svoj ovom. A u 16. to je već ova godina, 10. I još 25% što je način predlagao, to je sasvim prihvatio za nas i mislim da je to minimum što možemo čovjeku pojeti. 15 milijuna platio 2, jer u platio 2. I neki svoji šanci i razloga je kraj godine platio 2. Ja mislim da bi mi sasvim, da nije mogu da 25%, sada 25% iduće godine. Čovjek radi, neki većine radi. Mi smo do sada tako radili, jezog nisam. Evo, Pave se javio za njih. Evo, Jusijavač reagira, znači Proševica, ali ne reagira. Znači, slučaj ovdje takav da recimo je vijeće napravilo propust i u prošloj odluci. Znači, ja sam tu dužan upozoriti, sada će vijeće doniti dalje takvu odluku, to je stav vijeće. Znači, vijeće nema pravo produžiti rokove, izuzev onih rokova koji su određeni odluci komunalnom doprinosu. Vijeće ima pravo osloboditi nekoga ili nas osloboditi potpunosti ili djelomično. Rokove ne može produžavati vijeće odluci komunalnom doprinosu. Ja sam to dužao reći jer to tako piše u odluci, da ne bi stvarno da je to poslije... Molim? Nije u skladu s odlukom. Znači nije u skladu s odlukom. Ja sam to rekao i ja sam to dužan kazati da ne bi spalo, ja sam svoj čovjeku kazao isto.
kad je podnosio zahtjev za 50% rekao oni vijeću, ok, ali odluka je jasna, piše ono šta, hoće li se mijenjati odluka? Neće, to je stvar opet valska vijeća. Dobro, ja nam ću izreći, pa dobro. Me sad zanima, ako se bave ovo spomenija, da li postoje mogućnost da večeras općinsko vijeće napravi promjenu ili amandman u odluci o komunalnom doprinosu i da stavimo da iznose preko 2 miliona kuna da može načelnik ili vijeće odrediti. Slaviće. Ne može bez pisanog prijedloga. Jadra, znači Domagoj. Ne, Domagoj, pa Milan, pa ti. Pa evo, upravo mi je glave uzeo ono što sam planira pitan, a to je ne možemo mi donositi odluke, mimo odluke o komunalnom doprinosu. I sad ja pitam pročelnicu, jer ima ovdje izbred sebe odluku o komunalnom doprinosu, a da se pročita što u njoj stoji vezano za rad. Može. Komunalni doprinos plaća se jednokratno, iznimno od toga može se plaćati obročno ako je visina komunalnog doprinosa, znači veća od iznosa od 200.000 kuna, što ovdje je. U tom slučaju obročno plaćanje se vrši na način da prvi obrok iznosi 50% od utvrđenog iznosa i on bi se trebao platiti odmah po izdavanju rješenja o komunalnom doprinosu, a ostatak se plaća u 6 jednakih obroka koji dospijevaju svakog 10. u mjesecu za odnosni mjesec. I u tom slučaju se općini drugi rad dozvoljava upis prava hipoteke na nekretninu radi osiguranja te tražbine. Čim on plati prvu ratu od 50%, vi njemu dajete papir da on može legalizirati i nastaviti dalje papirologiju, a bez osiguranja on ostale radnje ne mora platiti. Sudi će to tako, ali osiguranje treba biti. A što se tiče nove odluke, kolega, izglasali smo od njegu reda, ne možemo mi doći. Jasno da je to ogromna nisam dosta, mislim, najveći odluka općina postoji i da treba jasno čovjeku nekako omogućiti da to onako kako on može plaćati, ali jednostavno ovakav način nije u skladu s odlukom. Ako smatra da treba takvim ljudima, bit će ih i u buduće koji će graditi hotele na području Duče i Jesenica, izići susret, onda treba razmišljati da se pripremi odluka za sljedeće vijeće koja će ići u prilog tome da se to može napraviti. Hvala, Pale. Lovre. Pa ja bih samo pitao, pa evo, znači, ovaj prijedlog koji smo mi dobili u pisanom obliku nije zakon, nije u skladu s odredbom. Ne može se odobriti. Znači, vijeće ovo ne može odobriti. Ja bih dao prijedlog da se ovo povuče. Ako ne mi to ne možemo odobriti, nije u skladu s odredbom. Treba razgovarati se na sitorom i napraviti nešto da bude po zakonu. Ne dolazi se dugo. Nije mjerano. Uskoro odmah i neki novi prijedlog koji bi se usaglasio da pao. I moj prijedlog da se ovo povuče. Dobro. Milan Drogović. Pa evo sad, nakon slavine diskusije, evo onda neke stvari padaju i u vodu što se tiče općenito načina i donošenja odluke, ali ono što bih htio reći u ovom smislu, kad se pojavi ovakva odluka, ne znam zašto se inzistira na tome da bi trebali glasati samo od ovom. Ovo je samo zamolba i prijedlog onoga ko traži. Znači mi možemo donijeti da smo mogli ili ako donosimo odluku drugačiju od ove koja je, pa ne treba inzistirati na ovome zahtjevu. Znači mi možemo promijeniti svojom odlukom zahtjev na neki način. Ovo što je rekao načelnik, znam, upoznao sam kroz priču da je bilo prijedlog drugačiji. Znači odmah u startu mi nekako se čini malo produživanje roka, to je jedna stvar, druga stvar što, ne znam, možda ja to tako, možda preosobno gledam, ulazi u periodi nekog drugog mandata, nekoga drugoga, pa ne bi bilo
na neki način i pošteno da se neke stvari ne očistu do kraja kroz period u kojem mi donosimo odluku. To je moje mišljenje, znači taj period bi treba biti kraći svakako, da se ne treba izaći u susret riba, ali isto tako da moramo znati da li radimo na neki način određeni presedan, jer to je veliki iznos. I niko to neće osporiti, ali je isto tako činjenica na određenu investiciju da je to iznos isto kao nekom čovjeku koji plaća za svoju kuću iznos od 50 ili 100 tisuća kuna, onda bi se svak mogao pojaviti sa nekim iznosom na 6-10 rata, a i dovodio bi se sigurno u situaciju općina da mora i nekad utraživati te dugovanja, jer obično onda ljudi poslije malo se opustu pa ne platu, tako da što je kraći rok i što ima instrument osiguranja, meni se čini nekako logičnije. Ja bih osobno izašao u susret ako je to moguće, ali ima način da to bude kraće, pa i čak i ovako kako je načelnik predložio, još kraće do prestanka mandata ovog vijeća. Da je enda opadule. Pa evo, ja bih se srbija s dobrom, smatra je to red, ovo pobodu bi imala mogu i večeras, i da vijeća mora u gospodin roku promijeniti našu odluku. Jer je tako jedan veliki investitor, vidimo koliko otvara se kreveta, koliko će tu mladi ljudi raditi, ono mene ne interesira i mandati, nije sam ja, oči ja bi se na riječi tu neću. Svaki se trebamo pripaziti. Moramo pripaziti na roku, jer kao što sami znamo, danas ima će se raditi, počne drugi rad, pa onda ne znam, ti neki mogles opet da mi olakšava, nešto mi ljudi znamo u kome se radi, znamo šta se radi i čega treba pomoći. To su uglavnom milosti nije lako. To će naša djeca raditi, tu će zaposliti naše ljude. I treba napraviti sve da će to napraviti. Ovo što je profesor Zević rekla, slažem se s tim. Da, pola odmah nije to mala stvar. Jedna da nam dao vigorima još u četvrtinu, da bi se s tim odmah služio. Ali da bi mi to napravili, da se taj potreb počne raditi, da se naša djeca počne zapošljavati, onda bi pribalo da promislimo, znači ja večeras bolu makar zemljeno vreda, na sljedećoj sjednici i to šta prije, jer čovjek govori pod nogama, da napravimo da opet iznimno, u Hrvatskoj ima nešto iznimno, pa iznimno od ovoga, iznimno od onoga, ako se radi o velikom iznosu, da se može, da vijeće, ne načelnik, ni u kom slučaju načelnik, ali da vijećnici mogu uzeti odluku da se to stavi u gledanje. Imamo osiguranje, imamo hipotezu, nemamo se čega bojati, ljudi se znači tu zaposliti, a ako ćemo tako razmišljati, oni imaju uvesti prirez i ovo jedno, ali mi smo, baš zbog toga, nismo imali ni pore za neke prireze, naklade, da bi se ljudi, da bi ljudi dolazili ovdje i otvarali ovaj, firme i da nam pokušnje ne znači. Ne, znači tu ljudima nije da to moramo se. Ali opet moramo inici da to vijećemo, jer ima 15 glava pametnije od jedne glave, a ja u ovom konkretnom slučaju, da bi trebali čovjeku izaći u susret i da moramo ovo povući i promijeniti pravila. Okay, hvala. Mene do Lovre, pa mogu na ovo, samo ajde replika. Ma, ne bih htio ulaziti u neku veliku polemiku, da ispadne da sam protiv nečega ili naša dica zapošljavanje, nezapošljavanje, to o tome ne pričam. Govorim čisto o zakonskim stvarima koje mi trebamo nikakvu odluku. Ne znam šta bi to značilo promijeniti ovu odluku, jer bi to značilo da ćemo uskladiti sa nečim što neće biti osigurano da se to izvede. Prije smo rekli, ova odluka postojeća daje neki instrument garancije da se to treba upisivanje na hipoteku osigurač. Kako ćemo mi drugu odluku donijeti? Pa mi smo donijeli dobru odluku da 6 rata dajemo nekome i za onih 50%. Po meni je to dobra odluka. Samo treba ovaj instrument hipoteke ili kako već aktivirati. A neku drugu odluku donijeti. Ja ne znam kako ona može biti bolja za toga. Evo replika, ja samo replika. Ja nisam govorio, lijepo je pročitano koji instrument osiguranja. Taj instrument nam paši. I takav će instrument ostati. Znači ja sam govorio u smislu rada. Ništa drugo nego u smislu rada. Znači, sve ostaje osiguranje. Ako smo već jedan put to napravili, sve funkcionira dobro, čovjek napravlja hotel, naši ljudi rade, zaposlili se, zašto ne dozvoliti ovo? Sutra će neko drugi doći, opet moramo uskočiti.
moramo misliti da su to ogromni novci danas u današnje vrijeme, a da se nama u općinu to odpostavlja. Neće niko to ukrasti, odbiti, nije njemu interesu da mu se ekipa treba biti. Benda, uglavnom tvoj je predlog kao Lovre da se povuče sa dnevnog reda, da se na idućoj sjednici krene u izmjenu odluke u komunalnu odluku. Tako, i odmah da se dosta šeću u cijelu. Ja, znači, javlja se Duje. Pa ništa, samo me zanima kakve će ovo posljedice nositi, recimo šta ja sad radim kuću i ja isto mogu tražiti ili se će zahtjev za ovo obročno ili će se tu radi od ovog iznosu do 200.000 kuna. Ograničenje kako budemo mi odluku donijeli. Za sad je odluka da preko 200.000 kuna ide ovako, a mi na idućoj sjednici ga stavimo izmjenu odluke, moramo staviti što će. Dobro, ja, dobro, ja sam svakako ničeo da se čovjek izađe. Dobro, Milane, ti? Opet ću pitati jer meni je nejasno, neću ni s nikim replicirati. Je li mi sad, ako donosim odluku da ovo povlačim, da ćemo donijeti neku drugačiju odluku? Jer to znači da mi nemamo odluku koja ima sada važnost da mi možemo to čovjeku dati na 6 rata. Čak on traži. Ima Milana 6 rata, je to 50% sada. I 50% idućih 6 rata, 6 mjeseci. Dobro. Mi želimo samo prolongirati, da mu omogućimo, pošto je veliki iznos, da on to može dati u roku 2 godine. Ne u roku 6 mjeseci, nego u roku 2 godine. Ili 3, kako se odluči. Dobro, znači radi se samo prolongiranje, vremenskom, a ne uvjeta. Ne uvjeta. Ono je blatajn, ono je to. Je, je, vi ste napravili. Bile su replike doma, ako ispričavam se. Recite. Ja bih kolege vijećnike podsjetio samo na to da je na ovom vijeću svojevremeno da su se ovakve odluke o komunalnom doprinosu donosile, da je bilo rečeno da koga zatekne veliki doprinos, da znači da ta ima para za graditi, a da može i to platiti. I ja, ne ulazeći u to u ime i prezime, u investiciji. Ako nema, neko ima investiciju od 100 miliona eura i treba platiti komunalni doprinos, onda u postupcima ta investicija je teška njemu isto kao onome čovjeku koji gradi kuću od milijun kuna pa mu je teško 100.000 platiti. I onda, ako budemo donositi odluke, onda donosimo pravične odluke za svakoga iste. Ne da podilazimo samo velikim investitorima, a u njega mlad ove male, mala domaćinstva. I bit ću za takvu odluku. Jer kažem vam ponovno, čovjeku koji danas legalizira kuću, u današnje vrijeme je možda teže platiti 20.000 kuna komunalnog doprinosa nego nekom investitoru koji će dobiti sredstva iz europskih fondova 200-300.000 kuna. A očito mi o tome ne vodimo računa, nego evo, kad su ovakve stvari, onda smo socijalni, onda to sve pribacimo na socijalno vijeće. Ako nemamo svoje ja i svoje ispravno gledanje na stanje, situaciju i financiju, i svojevremeno smo se natezali i oko ove odluke koja je bila donesena, jer iz iskustva načelniče znam da smo naslijedili da svi plate prvu ratu i onda ostale tri rate tužbom, pa smo uzeli ovu garanciju da se možemo naplati ako ne plate na način kako smo dobili odluku. Ne moramo sad donositi svaku godinu dana odluke kako nekome treba. A s druge strane, zanemarujemo običnog građanina, običnog čovjeka koji gradi kuću u kreditima i ne znam kako će platiti komunalni doprinos i slično. Budimo isti za sve. Vi ste treći tebi te pratiti režu, ali ne možem to. Mene se pratija kući, pratija da sam sam nekaj tijesti, znači nekaj kuna. Isto tako, znači ja sam mogao raditi to da se vidi da se oglase. Svaki čovjek koji radi kuću, da nas radi, ja sam praduje ovo, mi možemo i tu odluku izmijeniti. Pa ne da čovjek napravi hipoteku, a mi smo tu hipoteku uzeli upravo zbog privatnih kuća.
Znači ti privatnici platili jednu ratu, dobili bi potporu i više nisu ti plaćati. Ovaj čovjek znači ne može privatiti. Meni država svakoga malo čovjeka sota je puna velika. Čovjek će platiti, amo to nikdo budemo minjati ovu odluku i za toga kako kod ti kažeš maloga čovjeka, možemo reći, stavim kuću na hipotet, evo ti godine ti dana, ti i u redu. Možemo mi to promijeniti, mi malo za čovjeka ti postane manje. Nas nikad nije dan vezi, investitor koji je urožija, ovdje nije privatio. I svaki je platio, bar se ja nadam, je platio za mi nas. Uredno. Uredno. Ali nas upravo ti, mani ljudi koji ti zoveš, zezali. I mi smo njih tužikali. Prema tome, ja vam opet govorim, to je kod tebi, koliko sam počitati mjesta soba, zapošljavanje, koliko ljudi, restorani, ova poboljšavamo kvalitetu života, turističku ponudu, bla bla, da ne nabrajam sad sve i zapošljavamo našu djecu. I tome čovjeku treba je ne njemu, nego svakome takvom investitoru treba je daći su. Ako je čovjek, ako sto pare u Europsku uniju, on je opet mora vratiti. On je dobio, da je Europsku uniju, ne treba je trukova. Ali nije lako 4 miliona kuna. A nama ništa ne znači 4 miliona kuna u Ligoru. Kako mislim da sam sam, molim toga da dođe drugi investitor. Replika je li? Replika. A, dobro, dobro. Mislim, s obzirom da je kolega Petrić rekao da je očito da ja dobro propovijem. Nisam tako. Tako se. A onda ću vam još ja reći za razliku od mene, očito ovdje u vježima dobrih anitata. Ja nikim za svoje mišljenje, ovo sad ću čuti. Za koga bi ja bilo? Bedo, bedo, možda. Dobro, ali slušajte, idemo preširoko u raspravu. Znači, ovdje je činjenica da smo donijeli na vijeće prijedlog koji ne može proći, nije zakonski usklađen. Možemo mi sad pričati o malim, o velikima. Bit je ovo povusat danas sa vijeća, iduću sjednicu stavi točku dnevnog reda odluku o komunalnom doprinosu, pa ćemo pričati ome kome pogodovati, kome ne pogodovati. I mislim da... Nikom ne pogodovati. Ne pogodovati, nego kako je u redu. A sada nema smisla o tome pričati. Ako je ono pogodovati drugo. Dobro, krivo sam se izrazio. Duje pa način, pa Marija. Prvo se predsjedniče ne bih s vama složio da treba raspravljati s vremenom. Iz rasprava već nešto izaći. Najlakše je... Da, ne. Ja se sam najviše, gospodine Bendo, vama čudim, koji on je socijaldemokrat. Znaš što bi on ima neke prednosti, ja se slavim sa gospodinom doma dojom. Šta sam ja prije rekao? Ja govorim... Pa mogu li ja reći? Pa ne moraš mi reći, govoriš mi da laže. Pa ja govorim da ćemo minjati. Ja ništa nisam rekao, ma niste pustili da će. Ti me ne slušao. Evo. Govoriš mi ima. Ali ime što ti ispraviš. Dobro, ja sam na travu gospodina doma koja. Nema tu sentimentalnosti. I uvijek govorimo o podrijeđe se velikima, evo to i mi sam radim. Nema veliki mali. Nego što je gospodin doma koji rekao, treba ovo ti ja rekao. Da se zna kako. Nema tu veliki mali. Što on govore, nije ja... Ne, to si rekao. Nije ja sam kako, nalog na njegovi mali. A ne, to nije mali. Dobro je ovo što je sada veliki mali. Ja govorim, imamo raci, da sve treba nije znam. Ali Beno, ti namiješ za veliko. Samo uspravljava. Ono gore dođe, ali mali ne mogu zapravljavati. Super. I gledaj to reka profesor, neko, ako ima novce, da, taj godin onda mora imati. Ako nema za komunalno, onda šta radi? Pa da ću upravljati. Da, ta replika. Samo ću kraj, ne nije. Ja nisam svoje velike mali. Ja sam rekao da ti malima, ti baš ti znači sutra kako smarati. Znači, ja to nisam svoje. Šta si još rekao da znam? Ja sam rekao da ti baš zaštiti, čovjeka je razgovar. Ništa ja nisam rekao, da pa će mali pod navodom. Nema mali, u meni je sve tvoje radite, ja sad radim kuću. Pa ja nisam rekao da ćemo. Pa nema ko se sve, ovdje je veliki mali, meni je sve isto. Načer se javim za vas. Svako, hvala ti. Ne možemo sad govoriti da mi ljudima mladim ne izlazimo u susret. Evo konkretno kod ove legalizacije. Pa mi smo im svima omogućili odmah u startu da odgode godinu dana. Da odgode godinu dana plaćati. A ovdje je pogrešna tema malih velikih. Ovdje se radi o firmama, o poduzećima koje zapošljavaju. I mnoge druge općine, i u Hrvatskoj, i u susjednim državama. Konkretno, Prozor Rama, gradonačelnica s kojim sam u kontaktu, oni ovakve firme kompletno oslobađaju, a ne oslobađaju ljude koji rade privatnu kuću.
jer onda bi trebalo ukinuti komunalni doprinos. Jer čovjek koji radi privatnu kuću, on neće nikoga zaposliti. A interes je i tome malome čovjeku da ova firma radi, jer će tu njegovo dite, njegova čer, njegova žena raditi. Prema tome praksa je da se izađe u sustav samo zato, ne zato što je on veliki, nego što on otvara nova radna mjesta. I ti veliki se ponašaju pristojno i po dogovoru, primjer Damjane. On je uredno izvršio ono kako smo se mi ovdje dogovorili svoje vremeno na vijeću pola odmah i dvije rate kako smo ovdje govorili. I najbolje je da ovo povučemo i da donesemo, ne da pogodujemo, nego da stvarno idemo u susret s ljudima koji otvaraju nova radna mjesta. Hvala načelniče, Marija Tomaš. Ja sam upravo htjela reći što je načelnik rekao i Bendo, ja smatram da se ovdje pričamo o dvije različite stvari, znači ovdje se radi o poslu, otvaranju firme koja će zaposliti ljude, a ovi pobunjenici protiv toga da se ovo donese i to. Pričamo o privatnim kućama ljudima koji će sami tu živi, eventualno imati apartmane svoje, što će zarada opet ići samo njima, njihovim obiteljima. Prema tome, ja sam definitivno da se donese nova odluka s kojom će se naši isključivo firmama prolongirati ovo i to je to. Pa kuće da ostane isto kako je bilo do sad jer oni nemaju ni potrebe neke druge ukoliko ne pitaju. Hvala Marija, Milan. Hvala. Se svak zna što zalaže, pa onda evo i ja se zalažem onda za principijelnost. Ako ste zaboravili, spominjete Damjana. Ja ne znam za tu odluku, jer to bilo u prethodnom vijeću, ne znam. Ja znam za odluku koju smo mi donijeli, ako ćemo govoriti od principijelnosti, onda je ona na tragu ovoga što je zakonski propisano. Ima gori investitor koji na Glavici radi u Testula, čini mi se da se zove. Išli smo isto izašli u susret sa ovom našom odlukom, izašli smo u susret na način kako je predviđen odlukom našom. Znači, ako sad iđemo drugom odlukom, opet radimo preseda, nije ni to gori zanemariva bila investicija, a uvijek je ono upitno, ako mi nešto pružamo, šta onda, recimo da odgađamo to nekom drugom odlukom na duži period, pa kažete zapošljavanje. Ja mislim da bi bio onda interes, recimo općine, da zaposli se ljudi iz općine, pa bi onda tu mogli naći neki povoljan razlog zašto da to bude tako. Ako bi to bilo, uvjetno rečeno, firma koja će raditi, a dovesti sa strane 100 ljudi, neovisno odakle, onda općina od toga opet nema neku posrednu korist. Tako da je to uvijek upitno, ja govorim o apstraktnim situacijama, ko će zaposliti, koliko će zaposliti, šta će zaposliti. Sve to može biti, a i ne mora. A odluka ova se mora doniti. Koliko god bilo kome smišlo, onda se ja zalažem za principijernost, a ta principijernost je da se držimo odluke koje smo dali isto čovjek, jer onda dovodimo u neravnopravan položaj onoga kome smo dali takvom odlukom. Ako se možete sjetiti, to nije bilo tako davno, kad smo donijeli isto na ovaj način 6-mjesečni rad. Čak mi se čini da tu onda ispalo neki problemi, pa je općina čekala tu naplatu, znači da je u prvom mahu se naplatila, bilo bi plaćeno. Poslije je ispalo imovinsko-pravni problemi i onda se to i oteglo, koliko ja imam informacije. Hvala Milanu. Sad javlja se Duje, pa doma gore. Duje. Gospodine Prijeto, ovo je ipak naša greška veliki i mali. Ipak se u pravu, svi smo jednaki. Znači, zakon i sve, svima jednaki. Zašto bi njega, zašto bi on ima neke prednosti u odnosu na tebe ili me? Znači, ali inače, tako je, pa to cijelo vrijeme mi govorimo da treba donijeti kvalitetnu odluku, da to bude u skladu sa zakonom i to je to. Evo i gospođa... Gospodine Domagoj. Evo, kolegici Mariji, repliku, pa za sve vas,
sam govorio veliki i mali, nisam mislio na stanovnike veliki i mali, nego veliki i mali komunalni doprinos. Općina Dugi Rat živi od komunalnog doprinosa. I koliko mi budemo ljudi oslobađali komunalnog doprinosa, onda se općina može ugasiti. I na tom tragu sam ja govorio na veliki i mali. I ako se velikom komunalnom iznosu daje određeni postotak, onda bi mogli razmišljati o tome da se i malom komunalnom doprinosu daje isti takvi određeni postotak i tretman. Što sam rekao? Ne znam se se vidjeti, ja znam da pođešte. Na tome, zaboravimo velike i male ljude. Investicija u redu, investiciju pokrivamo, a treba regulirati to na isti način, zakonski, odredbama koje su pomenuti. Ja mislim da su bile, gospodine načelniče, tri sjednice vijeća za regulativu odluke ove o komunalnom doprinosu i smo to rešetali u onom prošlom mandatu, da smo se svi hvatali upravo u ovo garancije koje su nam biti. Predsjedniče. Donesi odluku, ćemo ovo matiti, ali ćemo matiti, onda ćemo raspravljati, ali uvijek bude. Dobro, moram pustiti ljude da... Ali raspravljam u ovome, a ja sam to isto rekao, ali... A nije tema, cijelo vrijeme su pogledali tema. Ima li ko još, ko se još javlja za raspravu? Davore, šta nije vas? Zaključujem raspravu i dajem prijedlog vijećnika Lovre Bilića da ovo maknemo sa dnevnog reda, ovu odluku jer nije u skladu sa zakonom i za iduću sjednicu damo prijedlog izmjena odluke komunalnog dnevnog reda. Tako. Ko je za to, neka digne ruku. Protiv. Suzdržani. Usvojili smo znači ovu točku, krećemo na treću točku dnevnog reda, prijedlog odluke za oslobađanje općine Dugi Rat od plaćanja komunalnog doprinosa za gradnju građevine javne i društvene namjene vatrogasnog doma. Načelniče, može uvoditi. Pa može, ovo je situacija da smo imali svoje vremena kad smo radili kanalizaciju u kućama. Po meni bi ova odluka trebala biti više formalna. A zašto je ona uopće potrebna? Zato ako mi ne bi to prihvatili ovako kako je predloženo, onda bi mi to morali imati u proračunu, dakle da imamo taj iznos koji trebamo platiti sami sebi, ali moramo da ponovno jedan proračun. A pošto ga nemamo, onda to možemo sve izbjeći da ne radimo rebalans i sve to skupa, da donesemo odmah ovakvu osobu da se općina oslobađa plaćanje komunalnog doprinosa za građevinsku dozvolu za vatrogasnu dozvolu. Hvala načelniče. Hvala raspravu. Domagoj. Evo, s obzirom na moje saznanja koje imam, mislim da po ovoj točki ne bi trebalo biti diskusije, nego da se prihvati ovakva odluka jer općina daje sebi i nije potrebno. Ok. Ja li sršku za raspravu. Ja sam molim ti, ako pripomenite da smo mi odlukom i dali mogućnost da se ovakva odluka donese, znači jedno od prethodne odluka ranije bila da se za bilo koji objekat javne namjene koje općina investira ili nešto da ili učestvuje u izgradnji za svoje potrebe na neki način da se oslobodi ovoga, tako da mislim da je ovo odluka koja je formalna. Okay. Damir Ivanić. Bitno je čisto jednu informaciju, dakle komunalni doprinos su namjenska sredstva i prema odluci o komunalnom doprinosu oni se mogu točno u namjenske svrhe i trošiti, dakle nerazvrstane ceste, groblja i sve što je navedeno u odluci, onda je jedino bitno kad sami sebe oslobodimo od tog doprinosa da opet pripazimo da taj dio sredstva određen ide u tu namjenu, da ide namjenski, da ne bi bilo pretencijozno da smo htjeli izvijeći namjenu. Samo reći da mine, ali mi upravo radimo sebi korist, jer ne moramo ta sredstva, ako oslobodimo od komunalnog doprinosa,
Ako ne bi ovo napravili ovako, onda bi upravo ta sredstva koja smo rezervirali morali strogo namjenski potrošiti. Ovako smo slobodni da sva sredstva potrošimo kako hoćemo. Moj je prijedlog da se i dalje na sredstva namjenski potroši. Pa ona kada budu prikupljena, ali se ne odopila se. Javljali se ošto za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje prijedlog odluke za oslobađanje općine Dugi Rat od plaćanja komunalnog doprinosa za gradnju građevine javne i društvene namjene vatrogasnog doma. Tko je za, neka digne? Protiv? Suzdržani? Usvojili smo ovu odluku. I četvrta, zadnja točka dnevnog reda. Izmjena rješenja o imenovanju socijalnog vijeća općine Dugi Rat. Predsjednik bivši dr. Josip Banović je otišao iz vijeća Dugi Rat, s time je i dao ostavku u socijalnom vijeću općine Dugi Rat. Ja isto zbog svojih privatnih obaveza ne mogu tu dužnost više obnašati i isto povlačim se socijalnom vijeću. Znači, sada je na nama da izaberemo nova dva člana socijalnog vijeća. Otvaram raspravu. Zalako. Evo, bez organizacija, ja, ako to po statutu omogućava, izgled opozicije, moramo mladim se da je to člana socijalnog vijeća. Dobro. Samo u poslovniku piše da sastav mora biti približno razmjeran stranačkom sastavu vijeća. No sad je bio dr. Josip Banović, Ivan Roso, Tomislav Banović, Milan Krogović, Jadran Čiznić, Lovre Bilić i Drago Plavić. Odakle, profesor, 8-0. 8 stranova socijalnog vijeća. Strana, ne kaže vlada. Ja bi mogu se imenovati iz redova građana. Jadrane. Ja bi, evo, ispred, s obzirom da dva člana, znači koja izlaze, su bili članovi KDZ-a, ja bi ispred KDZ-a predložio Franu Marčića i Dijana Hercegovića. Dijana Hercegović. Dobro, ja ne svojsku sa prijedlozima. Mogu zaključiti? Ja mogu li ja? Ja bih predložio drugoga Vukovića. To su mi nekada sam, ja te ne znam. Ja bih predložio. Ja bih predložio drugoga Vukovića. Dobro. Zaključujem i dajem prvo na glasovanje prijedlog Domagoja Vukovića da se u socijalno vijeće uđe gospodin Goran Vladi. Tko je za, neka digne ruku. Te, ko je protiv? Suzdržani? Nije prošlo. Sada dajem prijedlog Jadrana Čizmića da se u socijalno vijeće uđu, znači, Frane Marčić i Dijana Cegović ispred HDZ-a. To je za, neka digne ruku. Ali pojedinačno ili morate u... Ok. Ok. Ko je protiv? Suzdržani? Izabrali smo nove članove socijalnog vijeća. I za kraj morali samo gospodina načelnika, pošto smo izbacili... Svoji mi je grad glasovali. 6, 2, 4. 7, 2, 4. Molio bi samo načelnika za kraj da izvijesti o sastanku koji se održao u ponedjeljak, pošto se izbacili u točku 4 sa dnevnog reda. Ja ću vrlo kratko, jer jedan dio vijećnika je bio na ovom radnom sastanku. A ovaj manji dio vijećnika nije mogao od svojih razloga doći. Na tom sastanku su nazočili projektant iz
firme Hidro Projekt King iz Zagreba, koja je na natječaju dobila mogućnost da izradi projekt kanalizacije i vodoopskrbe središnjeg i zapadnog dijela, znači Dugog Rata i Jasenica. I bila je voditeljica projekta gospođica Đurica Dragović iz Hrvatskih voda. Oni su nam prezentirali taj projekt koji je počeo sa 12 raznih verzija, pa se to svelo na nekakvih 5 na neki način prihvatljivi. Znači se došlo na kraju do jedne verzije kada su se uzeli u obzir svi financijski efekti, dakle i trošak izgradnje cjevovoda i uređaja za pročišćavanje, kao i poslije efekt koji se financijski ostvaruje kroz 30 godina održavanja tog sustava. Istoga je verzija najbolja da bi ova kanalizacija koja je već sada u Dućama koja se spaja na uređaju u Mišu, da to ostane kako je, a da je najpovoljnije i poslije u eksploataciji najkvalitetnije nama građanima da bude, da budu Jasenica i Dugi Rat na jednom cjevodu koji bi imao uređaj za pročišćavanje otpadnih voda na lokaciji Dugog Rata. Oni su, projektanti su kao najprikladniju lokaciju izabrali teren bivše ambulante, dakle zemljište županijskog doma zdravlja, i to oni predviđaju da za tu lokaciju, za taj uređaj treba 2200 metara kvadratni, jer u ovom prvom momentu bi bilo samo mehaničko pročišćavanje, a možda se u toku vremena pojavi potreba i za biološkim pročišćavanjem, pa bi trebalo više prostora. Ovih 2200 metara bi moglo bi se realizirati i taj drugi stupanj, to je to biološko pročišćavanje. Naravno, vijećnici koji su tu bili, pa i ja sam se složio s njima, da to nije baš nama najsretnija lokacija iz razloga što je to, evo, svi to mi znamo gdje je, tako reći, najatraktivnija četvrta zemlja u Dugom Ratu, jer je na takvoj lokaciji da je vrlo, vrlo atraktivna i da bi, čini mi se, bilo je šteta potrošiti za taj uređaj. S druge strane, uređaj mora biti, jer bez uređaja za pročišćavanje nećemo imati ni kanalizaciju. I ne znam da je još neko predložio, ali i ja sam predložio da ovaj gospodin Lišić Mladan, koji je tu bio ispred projektantske kuće, razmotri neke druge mogućnosti, a kao opciju bilo je predloženo da on razmotri mogućnost sa južne strane od ove lokacije, dole prema moru, to je općine, što je tu općeg doma, nešto javno dobro, da vidi da li je tu moguće to taj ljudi raspjestiti, pa je on uzeo, oni su uzeli takvu nekakvu obavezu i naš je u neko skorije vrijeme obavijestiti, a postoji mogućnost i nekakve treće lokacije koja bi bila tamo gdje je inače stavljena ona markica u prostornom planu, da bude tu negdje. I zato smo mi večeras i skinuli ovu točku 4 dnevnog reda, jer još nemamo povratnih informacija o ovome o čemu se kolega razgovara, ipak je kratko vrijeme da oni u ova 3 dana to riješe, pa onda čim budemo imali informacije, to ćemo onda dalje konkretno riješiti. Evo toliko, ja ne znam da li ima potrebe dalje diskutirati, jer smo već diskutirali, pa onda... Ne, samo ti, znači, plan je da će oni, ako oni to pa da će oni kroz tjedan, dva dana to... Nisu ostalo, reći, nisu to što je, kada mi ćemo... Da bude to jedna točka dnevnog reda, da bude jedna točka odluka o komunalnom doprinosu, ja bih molio stvarno ove koji su zauzeti, znači za 2-3 tjedna da mi pošalju kojim danima da izbjegnemo sjednicu vijeća, jer bi bila isto ovako po 5-6 sati, tako da mi pošalju na svima moj broj, da ne bi... Za 3 tjedna. 2-3 tjedna da pošalju datume koji mogu, da ne bi ispalo da sad nekoga namjerno... Ko će pošlo od 3 mjeseca? Pa uštimat će, do sada smo uštimati. Molim vas, nije vezano za ovo o čemu sad govorimo, ali uvodite računa da mi
prije dana općine, bar 7 dana, moramo imati sjednicu vijeća radi općinskih naknada. Ima prijedloga, prema tome bit će, vjerojatno će komisija donijeti odluke, ali onda nam treba neko vrijeme da one plakate izradimo, tako da vodite računa da bi 10 dana prije dana proslave općine trebalo biti sjednice vijeća. Sveti Josip je za 4 tjedna, danas je sabreći, znači, dva tjedna, da smo doma. Ma evo, samo bih pitao načelnika, s obzirom na diskusiju koju smo imali u ponedjeljak vezano za kanalizaciju i priču o tome kako čestice ispod doma zdravlja, suglasnosti doma zdravlja, graniče sa investitorom. Da. Jeste li pogledali te čestice što su općinske i javno dobro, koliko je to kvadrata i je li graniče sa ovim investicijom? Nisam još. To bi trebali još. Da. To trebate dostaviti samo gospodinu vladu. Da. Što prije da on da napravite analizu. Eto, to je bilo sve za danas. Imam nešto da je sam gdje, sada je tako nemenje. Nita bi pročelicu i te bezvoljni napravili grupe za jednu grešku. Kad je, nismo glasali za prijedlog gospoda Rose s domom da bude u vijeću s ocijenom. Nismo li trebali glasati kad je on prijedlog? Ali izabrani su već. Jesmo li glasali kad je ovog prijedlog? Nismo ga s ovih izabrani. Prvi prijedlog nije prošao, drugi smo izabrali, smo dvoje novih u socijalnom vijeću. A što da je doma glasati? Što da da bi? Jesmo trebali glasati? Trebali. Trebalo glasati za treći prijedlog. Je. Ne znam. Kako ne znam? Vi ste počeli. Jeste li ja sam već moram se stavio? Dobra, jeste pravi sam. Je. Znači, bez obzira što je 6 glasova bilo za 7. Nije bitno. Jeste li svjesni što znači da naša vijeća nemaju aktualnog sata, aktualnosti ni vijećničkih pitanja ničega? De facto ne. Kad se sjetite da stavite na zadnje, nema ništa. Pisano, nema. Profesor. Ja bi se zamislio da vodi vijeće, a da ljudi nikad ništa ne pitaju. Eto, samo to je. Hvala. Ako se sjetimo zajedne sjednice vijeća, koja je bilo zajedne sjednice vijeća, da ste vi kao predsjednik vijeća rekli da ćete staviti na dnevni red, ali da ne znači da će vijećnici usvojiti vijećnička prijena. Tako. Ona nije bila danas. Nije danas. Ali će biti na iduću. Ali to ću, ali treba je danas misli, jer se rekli na sljedećoj. Još je na iduću. Ja sam se nauživa doktora Panovića na sljedećoj sjednici, da bi prošli 4 sjednice, a ne bi prošli.